Dakle, u ovom trenutku dok razgovaramo, ja ne znam je li HERA donijela odluku ili nije. Međutim, ono što znamo da je već jednom Gradska plinara Zagreb ponudila nižu cijenu od drugog ponuđača, Međimurje plina, i da je tada natječaj poništen. I sada znamo da je opet Međimurje plin bio povoljniji. Ono što je prvo, osnovno i najvažnije po meni je položaj građana. Mislim da bez obzira kakva odluka HERA bude, građani ugroženi biti neće, jer i to Međimurje plin nije privatno poduzeće, već se radi o trgovačkom društvu koje je u vlasništvu jedinica lokalne samouprave sa područja Međimurske županije. A čak i da oni ne uspiju isporučiti one količine plina koje bi trebali isporučiti po ovom, a ne vjerujem da bi se jedno javno poduzeće dopustilo da ulazi u ovakav posao bez da to zna, čak i ako oni ne uspiju, mi imamo osigurane zaštitne mehanizme kroz zajamčenog opskrbljivača, što je u ovom slučaju HEP, koji mora u svakom trenutku biti spreman, osim ako nije po uzoru na aferu Plin za cent rasprodao svoje zalihe, pa nije spreman, ali trebao bi biti spreman da u slučaju da onaj koji je izabran na natječaju ne može isporučiti količine plina uskoči. Dakle, što se tiče pozicije građana, oni će plin imati jer za to mehanizmi postoje. Ono što je problematično je položaj Gradske plinare Zagreb nakon što izgubi tržište od, čini mi se, 235.000 kućanstava sa područja grada Zagreba. Ako se to dogodi, Gradska plinara Zagreb bit će u ozbiljnim problemima i bit će ugroženo pitanje njenog opstanka. S obzirom da je to ipak u domeni gradske politike koju pokriva naša gradska organizacija u Zagrebu, ja sam u stalnom kontaktu sa vodstvom organizacije i oni traže od našeg koalicijskog partnera da nam se predoči kakav je plan i što će se činiti sa Gradskom plinarom Zagreb, a ne treba reći da smo na situaciju vezanu uz Gradsku plinaru Zagreb više puta upozoravali i tu su bili brojni neuspješni razgovori sa ministarstvom i sa onim nesretnim ministrom Filipovićem i tako dalje. Što će se dogoditi, u kojem smjeru će to ići, hoće li država ući, neće li država ući i tako dalje. Međutim, ako ova odluka bude takva da Gradska plinara Zagreb gubi tržište, građani su zaštićeni jer će plina biti zbog mehanizama koji postoje, a koji u biti počivaju na zakonodavstvu EU, zato su izbori za Europski parlament važni, jer ovakve stvari se reguliraju na razini EU, onda transponiraju nacionalno zakonodavstvo, međutim puno veći problem je opstanak i budućnost Gradske plinare Zagreb. Na to vam pitanje ne mogu odgovoriti, naravno, prije nego što HERA donese odluku.